ovce čuvat, mora imati ljubav za to, znaš. Moraš isto auto održavati. Moraš je redovno kupat, u proljeće, u jesen, tablete davat. Najgore je ako kleca. To je najgore. Ima onaj sprej, moraš uzeti. Moraš zaliječiti odmah. Ako ne zaliječiš, onda mjesec dana kleca otpadne paprika. Moraš čekati to ti. A da se ima kako računa, ne, ali eto, mora se živjeti opet, znaš. Da možeš bogat ne veš. To ti je skupi kukuruzi, sad ste skupi, bo poskupile sve to. I moraš imati ljubav za to. Ako nemaš ljubav, džabe ti je. Znači nije velika računica? Nije. Ja u nas je ovaj mali prostor. Gdje ima, znaš, ako ima 500 komada često, pa gdje je prostranstvo, znaš, široko. Onda imaš računa. Onda i poticaj imaš, sad su redovno. Poticaj 25 maraka ti je najanje. Godišnje redovno se isplaćiva, ima 3-4 godine kako redovno. Moraju to biti markirane, moraju ti biti prijavljen tamo da se. Eto, moraš imati najmanje 50 ovaca, dobijaš federalni poticaj. I moraš da su ti pri tuberculoze, mora i to meni veterinar sve ovdje izađe, cuke, pelcu, imam 4 cuka. Cuke su 2 čipovani, isto onaj tornjaci, kod kolbi jedna ostao kod mičeta. Sigurno tamo ošao njemu i nije. Eto. Nema, eto, ovo je kad bilo prija 6 tada. Sad sam ja ostao. Vjeriš, eto. 16. godina kako ja nabavio ovce i čuvam, ali nisu moje svoji, imaju tuđi. I nikog više nema? Nikog. Evo vam goji stanova jedna, bilo im 5. Tješi stanova ovdje prija. Znate, bilo je i 5-6. Sad ima Đafić, u njega žena umrla, sin ošao i on će reskutajati. Tamo na odgoj stana ima Slavko i Bilić. I Bilić hoće smanjiti da to ovome, sam Slavko ostao, eto, ovaj Gujić, Salakovića. Njega je dobre ovce, ima 2 sinova, što se tiče to. Ali on ulaže u ovce puno, znaš. Neće, ja njemu kažem, evo sad je na Vranici donator bio, ne znam koja je Evropska unija, da li ove solarne. 35 dobilo je 40. Na Vranici solarne, na vikendce. Evo imate u Golci 2 dobili. Evo ti ima ovdje 2 dobili ovdje kao gojstanoma. Ja njemu kažem što nisi pisao ti. Ako imaš ovdje, imaš... Ne sad kaže za državu šta ti ja znam. Ma što god daje državu uzmaj, rekao. Da, šta da se? Da vrtač ima 5-6, to ima. Uglavnom, oko 35 na Vranicu, to je kak Evropska unija. Čujem ovaj Refik Viće da je donirala. Koliko ovdje ima komada? 200, sad ima 260, naša, sjenjarima. To ti moje rane. Tako, moraš imati ljubav za svaki. Isto ako imaš voćku. Moraš je obrazivati, moraš zaljavati, moraš sve. Kuću, ako imaš, moraš to održavati. Moraš oko čistiti, sve, eto. Ako ćeš nešto spremiti, ako ti metno sam klompi, nema od njega ništa. Moraš mesa, moraš paprike, moraš sve u sve vrijeme. Ali ja sam je ovdje sad sam, eto. Žena bude ispočetkom 20 dana, ima doli 102 krave. Gdje noćite? Ima ovdje vikendsku, gdje je veliki lišće. I tu je ograđeno, tu i držite? Ja, ima 2 tora mijenja, kad je kriša naš, promijenjet, bude jedan tor mi na stazi. Jedan tu, kad krijem kućit korenga, a jedan, kako sam metnuo, 16 godine kako izlazi, nisam ga nikak sklanju. Sve od mreža, torovi. Ove godine sad za sad ništa ne napada, prošle godine vuk mi leti u ovce, 2 raščeru mi, magla. Najgora je magla. Najgora. Ja. Koliko ih je? Kako misliš vukova? Ne znam, ja nisam vidio. Sam jedne našao ovdje, na kosi, jedne vam, jedne dole. Koliko je štete bilo? 2. Odmah sam sutra dan našao Fabini u Istra, brojim ovce, ne mogu najveće Istra, kad izgleda Istra. Mislim, šteta, ali kako je moglo biti? Meni vidiće bi dobro si prošao. Sad, da li je 1, da li je 2, ne znam, jesu cuke, lajele. Onda se otrijali cuke, to. Ima se on računa, znaš kako ima, gdje imaš gdje je ravnica, gdje nema magle, gdje nema naš onaj cuke vraćaj kad imaš više stada, ali ovo ovdje kao zaraščiva. Vidiš, ja ovdje gdje voda se napiju, kroz šum prave, prije nije bilo šumi, sad gušća, nema velike stoke. I ti mora neko, ko me prati, ko mora ukrast neko. Mora vuk dočekat. Ja imam 25 ljudi ovaca ovdje.
25. Hej. Ja njima sam kažem, ako mi ne vjerujete, nemoj mi davati, ako ne vjerujete. Ja volim mirnije spane tvoju ovcu mjesta. Ja ti je neću zaklati, niti ti je prodati. Mora neko ukrasti. Mora vuk, magla. Mora vuk neko dole pridu. Ja isto nema ovce. Jel plaćaju ga? 5 maraka mjesečno. Mjesec. No. Kako sam izašao, eto, 16. godina, 5 maraka. No. Sir isto ovako ne lučim janjad, što se prodaje janja, to muze se. Do Bajrama sam sirili, jedno 100 kila smo nasabrali. Aman sam, prodao sam sve ovo, imaju zaručeno 4 kante po 15 maraka. Sve, svako god je uzmu, dobar. Eto, vidite, nije bolje išao i u Italiju, u Ameriku, u Njemačku, u Švicarsku, eto. Imam i kokoši ovdje, imam koze. Dole. Ja, imam koza i 2 jarad, jedno sam zaklali. Kozu podgrijem, muze podgrijem, mlijeko, to jede već prirodno. Ima jedno 6 godina, ja sam nisam razbolio. I ovdje ste čitavu godinu? Nisam, zalazim u 10. mjesec, nije kad padne, eto. Dole. Dole u Ostunicu, onda je dole budu, ne bi se isplatilo, ba na tu reku, 7 mjeseci ovo se drža, ona uvijek kad snijeg padne. Kako ne bi se isplatiti? Kako je dole? Kad stavljam sam u 10. mjesec, lani sam sašao 12.10. Danas sašao, večeras ujutru, snijeg do Veselice, obijelio. Ja i Slavko najzadnji ostali. Ova Guja Slavko Salaković, znaš ti njega? Eto, on. Do Veselice snijeg pao. Svijet razluči jedne ostanu u 11. mjesecu, krajem 11. sam sašao iz Stonije, budem tamo Stonije, imam tam vikendicu i onda kući imam, zatvaram jednu. Onda opet uče, kad bude prošaca, gornje prema Lapovce, Zvezdice se zovu. I tam do onog Mate Ramljaka, gdje ona vidiš gdje ti onaj solar nešto ne pravi, vidiš ono, do one kada te radim ovce. Eto, tako kući. Znači nije neka zarada, može se živjeti? Nije zarada toliko. Nije, to je sad zbog ljubavi. Ja volim ljubav i volim prirod, ja inače. Eto, ja našao sam sebe, ja uživam u planinama. Ja ne volim na more. Što se tiče to, ja prirodu, eto ja sam sam sad, nema nikoga. Ja se spremim, sve znam, raspored svoj. Onda naberem ako je brusnica, crni, prodam, uzeo sam 1000 maraka za vresice, za ovcama. Kakva je situacija s brusnicama ove godine? Slabo nije slabo ostala. Bilo su hoće i mraza. Kad sam izašao iz cvijesta maja, onda jedno jutro mraza bijelio. Bilo mrazac. Ima nešto, ali nije ostalo, vidiš ovo ti druge. Ovdje prije bilo crveni se, ne. Nisam nabrao kroz u sest, nisam nabrao frtar. Što se tiče. Vidimo i mi da je slabo, vidimo. Ali ja do sad ubijam. Ja ponesem nekoj dan, ponesem radio. Ima onaj solarni. I neka nazovem brezu ili naručim pjesaj. Ma nikad nam pruće. Ovako neka zabavim se borovnice, bere, sjedi, leži. Ovako neko naiđe, sa njim pričam. Upoznam se, pita kvana, ovako je sve. Da. Neko je rekao usamljena, vama najbolje, ja? Mene najbolje. Mene najbolje imam, što se tiče sredio sam vikendicu, imao odmičeta struju, uzeo sam, imam banju sredi, imam voda, sve mi je isto kuća. Sve televizor, imam sve sam utakmice, gledao, imam moja nova, more presi, ja dobro,